Dobar dan i dobrodošli u virtualnu učionicu fizike. Ja sam Vibor i današnja tema je tijela u svemiru te njihova gibanja. Za početak pogledajmo što možemo vidjeti golim okom na noćnom nebu. Iz naših krajeva i daleko od svjetlosnog onečišćenja u danom trenutku možemo vidjeti preko 4000 zvijezda. Mjesec, najsjajnije planete sunčevog sustava, Veneru, Mars, Jupiter i Saturn, te disk naše galaksije Mlječne staze, koju ujedno vidimo i na ovoj slici. Ako duže vremena promatramo noćno nebo, primijetit ćemo da ono rotira oko sjevernog nebeskog pola, u čijoj neposrednoj blizini se nalazi zvijezda sjevernjača. Ovo prividno gibanje noćnog neba je posljedica rotacije zemlje oko svoje osi. Sve zvijezde koje vidimo golim okom nalaze se unutar mlječne staze te čine jako mali dio ukupnog broja zvijezda u našoj galaksiji. Procijenjuje se da naša galaksija ima preko 250 milijardi zvijezda, ali većina zvijezda nije dovoljno sjajna da bismo ih vidjeli golim okom. Ponekad golim okom možemo vidjeti objekte koji se nalaze izvan naše galaksije. U jesen vidimo veliku spiralnu galaksiju Andromedu. Svjetlost od Andromedine galaksije do nas putuje oko 2,5 milijuna godina. Iako u Andromedinoj galaksiji ima gotovo četiri puta više zvijezda nego u mliječnoj stazi, one su predaleko da bi ih naše oči razabrale kao zasebne izvore. Zato nam Andromedina galaksija gleda na golim okom izgleda kao i ova na slici, kao magličasti nebeski objekt. Da bismo razabrali detalje, potreban nam je teleskop. Astrofizičari, znanstvenici koji proučavaju svemir, za svoje istraživanja koriste različite vrste teleskopa. Teleskopi se obično nalaze na visokim nadmorskim visinama, gdje vladaju dobri i stabilni atmosferski uvjeti. Na slici lijevo vidimo kupole zvjezdarnice Kek, koja se nalazi na nadmorskoj visini od 4145 metara na Havajima najbolje je ipak raditi opažanje izvan zemljene atmosfere, tako da postoji teleskop i sateliti. Najpoznatiji primjer takvog teleskopa je svemirski teleskop Hubble kojeg možemo vidjeti na slici desno. Mliječna staza je spiralna prečkasta galaksija. U spiralne krakove postoji i središnje zadebljanje te jasno vidljiva prečkasta struktura koju možemo vidjeti na ilustraciji. Sunčev sustav se nalazi u jednom od spiralnih krakova naše galaksije na udaljenosti od oko 26.000 svjetlosnih godina od središta. U spiralnim krakovima se, u zvijezde, nalaze i međuzvijezdena prašina i plin, od kojih mogu nastati nove zvijezde. Kao što planeti kruže oko Sunca, tako sunčev sustav kruži oko središta naše galaksije i to brzinom od 230 km u sekundi, te mu je za puni krug potrebno između 225 i 250 milijuna godina. Sunčev sustav čini osam planeta koji kruže oko Sunca. Najbliži planet Suncu je Merkur, dok je najudaljeniji planet Neptun, Zemlja je treći planet po redu od Sunca. Najveći planet Sunčevog sustava je Jupiter. Prva četiri planeta su stjenoviti, dok su preostala četiri planeta plinoviti. Uz planete u Sunčevom sustavu postoji mala tijela kao što su asteroidi i kometi. Između Marsa i Jupitera nalazi se najveći asteroidni pojas. Kometi imaju vrlo izdušene putanje u odnosu na planete. Oko drugih zvijezda u mlječnoj stazi također kruže planeti, takozvani egzoplaneti. Procijenjuje se da ima preko 100 milijardi planeta izvan sunčevog sustava, a do sada smo ih otkrili preko 4000. Među njima i onih koji su slični Zemlji. Na grafičkom prikazu vidimo karakteristike do sada otkrivenih planeta. Na x osi je dan njihov orbitalni period, dok je na y osi dan radijus planeta u odnosu na radiju Zemlje. Vidimo da smo do sada otkrili najviše planeta koji imaju nešto veći radijus od Zemlje, ali im je orbitalni period manji od Zemljenog, to jest nalaze se puno bliže matičnoj zvijezdi od Zemlje. Konačni cilj je pronaći planete sličnih karakteristika Zemlji te naznaku za postojanje određenog oblika života. Eksoplanete je teško otkriti i vidjeti direktno. Do sada smo ih uspjeli vidjeti samo nekoliko. Na ljevoj strani vidimo animirane slike planetarnog sustava HR 8799 promatranog teleskopima Keck kroz period od 7 godina. Plave točkice koje kruže oko umjetno zamračene matične zvijezde su planeti čija je masa 5 do 10 puta veća od mase Jupitera. Matična zvijezda ima masu 1,5 puta veću od Sunca i udaljena je oko 130 svjetlosnih godina od nas. Većina ostalih egzoplaneta otkrivena je indirektno, to jest mjereći promjene matične zvijezde koje se povezuju sa gibanjem planeta. Na primjer, danas najčešća indirektna metoda za otkrivanje planeta je metoda tranzita. Kao što je ilustrirano na desnoj strani, ako egzoplanet gledano sa Zemlje prividno prolazi ispred matične zvijezde, zaklonit će njezin manji dio te će se promatrani sjaj zvijezde smanjiti ovisno o tome za koliko se je sjaj zvijezde promijenio, te koliko vremena je promjena sjaja trajala, mogu se odrediti pojedine karakteristike planeta koji kruže oko promatrane zvijezde. Vratimo se sada na karakteristike naše galaksije Mlječne staze. Svjetlosti je potrebno više od 100.000 godina da prevali put od jednog do drugog kraja naše galaksije. U središtu naše galaksije nalazi se supermasivna crna rupa, čija je masa oko 4 milijuna puta veća od mase Sunca. Zanimljivo je da većina galaksije ima u svojim središtima crne rupe. Što je galaksija veća, to će i crna rupa u njihovom središtu biti veća. Pogledajmo sada kako su astrofizičari odredili masu crne rupe u mliječnoj stazi. Promatrali su i analizirali su gibanja zvijezda koji se nalaze u neposrednoj blizini crne rupe. Na desnoj strani vidimo animirane slike zvijezda u neposrednoj blizini crne rupe u središtu naše galaksije, opažene teleskopima Keck kroz period od nekoliko godina vidimo da su njihove putanje vrlo izdužene elipse. Zbog velike mase crne rupe, zvijezde mogu postići brzine i do 5000 km u sekundi. Za usporedbu, planet Zemlja kruži oko Sunca prosječnom brzinom od 30 km u sekundi. Uz plosnati galaktički disk unutar kojeg se nalazi većina zvijezde i međuzvijezdane materije u mlječni stazi, te središnjeg zadebljanja, našu galaksiju okružuje i halo tamne materije. Tamna materija je nepoznati oblik materije, čije postojanje prepostavljamo na temelju gravitacijskog međudjelovanja sa zvijezdama i međuzvijezdanom materijom. S obzirom na to da zračenje tamne materije ne vidimo, otud i sam naziv tamna materija. Tamna materija okružuje većinu drugih galaksija u svemiru. Naša galaksija nije izolirana u svemiru. Okružuje desetak manjih patuljastih galaksija, od kojih su najpoznatije Magellanovi oblaci, prikazani na ljevoj slici. Magellanovi oblaci mogu se vidjeti golim okom ali samo sa Zemljine južne hemisfere. Ako vremenski uvjeti dopuštaju i nalazimo se daleko od svjetlosnog onečišćenja, vidimo ih kao dvije mrljice. Nažalost, iako sam bio i u Australiji i u Južnoafričkoj Republici, još ih nisam uspio vidjeti. Nadam se da ćete vi imati više sreće. Uz Mliječnu stazu i njezine satelite u lokalnoj grupi galaksija nalazi se galaksija Andromeda sa njezinim satelitima, te manja spiralna galaksija Trokut prikazana na desnoj slici. U spiralne galaksije u svemiru postoje i eliptične galaksije, te manje nepravilne galaksije. Najveće galaksije u svemiru su eliptične galaksije, te ih pronalazimo u središtima jata galaksija, skupinama galaksija, koje su međusobno gravitacijski povezane. Primjer jedne velike eliptične galaksije vidimo na slici. Do sada najdublja slika svemira napravljena je pomoću svemirskog teleskopa Hubble. Za sliku je bilo potrebno 12 dana neprekidnog opažanja. Slika obuhvaća vrlo mali dijelič noćnog neba. Ako ispružimo ruku i pogledamo palac, Kutna širina palca odgovara oko 2 stupnja na nebu. Puni mjeseci sunce imaju kutni promjer od oko pola stupnja. Najdublja slika svemira ima kutnu širinu od 2,4 lučne minute, što bi odgovaralo debljini igle koju držimo u ispruženoj ruci. Iako se radi o jako malom dijelu neba, te dijeliću svemira kojeg opažamo, slika obuhvaća preko 10.000 galaksija. U cijelom svemiru ima preko 100 milijardi galaksija. Za kraj ćemo dočarati udaljenosti u svemiru. Poslužit ćemo se vremenom u kojem svjetlost može prevaliti određeni put kao mjeru udaljenosti, takozvanu svjetlosnu godinu. Brzina svjetlosti u svemiru je oko 300.000 km u sekundi, te je konstantna. Ako je udaljenost između Sunce i Zemlje oko 150 milijuna km, možemo izračunati koliko je vremena svjetlosti potrebno da prevali ovaj put. Brzina je promjena puta po vremenu, pa će vrijeme potrebno da se prevali određeni put određenom brzinom, biti prijeđeni put podijeljen brzinom. U našem slučaju trebamo podijeliti 150 milijuna kilometara s 300 tisuća kilometara u sekundi, te dobijemo vrijeme od 500 sekundi, odnosno 8,3 minute. Dakle, svjetlosti je potrebno 8,3 minute da prevali put između Sunca i Zemlje. Slično, svjetlosti je potrebno oko 4,2 godine da prevali put između nama najbliže zvijezde, proksime, centauri i zemlje. Dok u slučaju Andromedine galaksije radi se o 2,5 milijuna godina. Ponovimo o čemu smo govorili. O galaksijama. U svemiru ima preko 100 milijardi galaksija, od kojih svaka u prosjeku sadrži oko 100 milijardi zvijezda. U zvijezde, galaksije sadrže u manjim ili većim količinama međuzvijezdanu prašinu i plin, te haloje tamne materije koji ih okružuju i gravitacijski međudjeluju sa običnom materijom u galaksijama. Najveće galaksije u svemiru su eliptične galaksije i obično ih pronalazimo u središtima skupina galaksija. Uz eliptične galaksije još postoji i spiralne i nepravilne galaksije. Galaksije se međusobno privlače, te se mogu stapati. Govorili smo i o mliječnoj stazi. Mječna staza je prečkasta spiralna galaksija. Sunčev sustav nalazi se u jednom od njezinih spiralnih krakova, te kruži oko središta galaksije brzinom od oko 230 km u sekundi. Uz planete sunčevog sustava u mlječnoj stazi postoji preko 100 milijardi planeta koji kruže oko drugih zvijezda. Govorili smo i o crnim rupama, u središtu mlječne staze nalazi se crna rupa čija je masa oko 4 milijuna puta veća od mase Sunca. Druge galaksije također sadrže crne rupe. Što je galaksija veća, to je i masa crne rupe u njezinom središtu veća. Velika eliptična galaksija u zvježđu Herkules je oko tisuću puta masivnija od mlječne staze, te masa njezine crne rupe oko tisuću puta veća od mase crne rupe u našoj galaksiji. Konačno, govorili smo i o zvijezdama. Zvijezde su velike i masivne kugle plina. Često dolaze u parovima. Zemlja kruži oko zvijezde koja se zove Sunce. Uz četiri stjenovita planeta, Merkur, Veneru, Zemlju i Mars, Unutar sunčevog sustava imamo i četiri plinovita planeta. Jupiter, Saturn, Uran i Neptun. Nadam se da vas je ovo predavanje motiviralo da dalje sami istražite i naučite o svemiru. Postoje još brojne tajne koje svemir skriva i tek se trebaju otkriti. Možda ćete ih upravo vi otkriti. Budite vrijedni i uporni. Doviđenja i vidimo se opet.